Poštovani predsjedniče, tražimo stanku u ime Kluba Hrvatskih suverenista od 10 minuta kako bi još jedanput istaknuli da dok većina saborskih klubova danas raspravlja o ideologiji, nas Hrvatske suvereniste brine kako će naši građani preživjeti mjesec kada uđemo u eurozonu, kako će naši umirovljenici, kako će naši radnici živjeti kad budemo imali euro. Naime, ući u eurozonu u doba najveće energetske krize EU, u doba najveće ekonomske neizvjesnosti, u doba najveće inflacije EU u zadnjih 20 godina je uistinu suludo. Kaže se da zakoni postoje da bi ih poštivali, a ne da bi ih kršili. I pravila postoje da bi ih, kriteriji postoje da bi ih ispunili. Naime, od 4 kriterija konvergencije Hrvatska sigurno neće ispuniti kriterij inflacije. Unatoč tome vladajući žele ući u eurozonu. Nemojte srljati grlom u jagode. Nemojte srljati kao guske u maglu. Ne bi nam bilo prvi puta u našoj povijesti. Naime, zar se itko pita kako će jedan umirovljenik sa 40 godina radnog staža i sa 300 eura mirovine preživjeti mjesec? Kada će štruca kruha koštati 2 eura. Lako je pričati kad se ima plaću od 2,5 tisuće eura. Ali kako će preživjeti onaj koji radi za 556 eura u ovoj državi? Stoga još jedanput pozivam da razmislite i ne podržite ovakav zakon jer će mnogi koji danas podrže plakati za hrvatskom kunom, a najviše hrvatski građani koje niste htjeli pitati na referendumu što misle o ulasku u eurozonu.